U samome centru Donjeg Rada nalazi se prava oaza ugodnog ispijanja kave i piva. Kafić s višestoljetnom tradicijom, čuveni Goldfinger. Goldfinger, finger, finger, finger. Ovo omiljeno sastajalište ljudi svih oblika i boja posjetiteljima nudi toliko toga da mnogi Goldfinger smatraju tek pukom izmišljotinom ili mitskim mjestom. Gold finger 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 finger. Ne treba nas niti čuditi što na zidovima ovog lokala možemo vidjeti ostatke egipatskih zapisa s prikazima Ramsesa i Horusa, kako ispijaju akciju kava plus limunska trava 11 kuna. Jednako je čudesna i arhitektura Goldfingera. Ko li je izgradio ovu omiljenu krčmu? Jesu li to možda bila bića iz druge galaksije? No ako vas puta nese u ove daleke krajeve, za oči će vam svakako zapeti i spektakularno uređena terasa. Najbrži Wi-Fi. Sve moguće dnevne novine. Ovdje saznajte što se događa u svijetu. Klimatiziran prostor. Nevjerojatne akcije, platiš manje, dobiješ više ili obrnuto. Gledanje utakmica uz beskonačne porcije besplatne hrane. Najmodernija kladionica. Šah. I stolni nogomet. Ugodna glazba. Epski okršaji najblistavijih umova Osijeka i okolice u napetim pub kvizovima. Za sve gurmane, blizina pekare. Parking koji se plaća. Ne, dragi posjetitelji, ovo je istina, ovako mjesto uistinu postoji. Tamo gdje zmaj Jovina ljubi Krstovu nalazi se Goldfinger, finger, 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 finger.